a sada nam dolazi Kulturno-umjetničko društvo Gradina iz Polače. Kulturno-umjetničko društvo Gradina iz Polače nije prvi put u gradu Otočcu na našoj smotri, evo hvala Bogu već jedan veliki broj puta su se pojavili na našoj smotri, a isto tako je to znak da oni nose svoje ime prema spomeniku kulture iz 15. stoljeća, staroj Gradini koja je izgrađena za obranu od Mlečana, a koja je srušena za vrijeme Drugog svjetskog rata. Kao folklorna sekcija Kulturno-umjetničko društvo je započeo svoj rad u Brodovsku s ciljem zaštite kulturne i povijesne baštine, a Kult Gradina kao registrirano društvo kulturno-umjetničko djeluje u svom kraju od 1993. godine. Cijeli projekt je osmišljen potpomognut od Ministarstva kulture Republike Hrvatske, Zadarske županije i s najvećim dijelom općine Polača. Možemo reći da na našoj 19. smotri folklora imaju krasan program, a to je zaslužan, znači cijela ova skupina koja je možete vidjeti u prekrasnim nošnjama, a za njih je zaslužni, za njih su zaslužni znači izvornost, a tu je i gospodin njihov predsjednik Mićo Ražnjević i voditeljica Anka Bobanović. Molit ćemo se jedan veliki pjesak za Kulturno-umjetničko društvo Gradina Polača. Zahvaljujemo se našim dragim prijateljima iz Zadarske županije.